Crveni nosovi humanitarna su udruga s misijom donošenja osmijeha i životne radosti tamo gdje su prisutni tuga, strah i bol. Oni pružaju psihosocijalnu podršku ljudima koji su bolesni, nemoćni i pate, a prvenstveno djeci na liječenju u bolnicama. Dakle, novi doktori su sjajna ideja od samog početka, jako je značajna za djecu u bolnici. Psihosocijalni pristup individualiziran prema svakom djetetu, obzirom na njegovu dob, na njegovo trenutno opće stanje zdravlja. Jasno da su klaunovi tu da pomognu djeci, da lakše prebrode uvijek neugodan boravak u bolnici. Razgovarali smo s izvršnom direktoricom udruge koja nam je pojasnila kakav treba biti klaun doktor. Prije svega bi trebala osoba imati ipak malo izraženu umjetničku jednu komponentu, iskustvo, ali najvažnije naravno veliko srce i dobro srce. Ovo je prije svega humana jedna misija, kultura je u službi humanosti, jer mi dolazimo zaista u teške situacije. Pričala nam je kakvu atmosferu stvaraju klaunovi doktori. Klaun u bolnici, to je upravo taj jedan život u sadašnjem trenutku, nema ni prošlosti, ni budućnosti i mislim da djeca to jako dobro prepoznaju jer u tom trenu ona su zaista sretna, zdrava, nisu smjerena na bolest, nego ono što je dobro i zdravo i sretno u njima. Kakav je osjećaj biti klaun, zna glumac Dubrovačkih ljetnih igara. Prvo se uvijek, mislim, jer sam ja i kao student radio klauneriju, onda se djeca uvijek na tu klauneriju na prvu se zbune, ali zapravo onda im postane to vrlo, vrlo na jedan način zanimljivo, onda i zabavno, što je super. Smijeh možda nije terapija koju doktori prepisuju, ali je zato terapija koju mali bolesnici itekako trebaju onda kada im je najteže.